dan poštovani gledatelji i dobrodošli u još jednu emisiju Zdrav grad zdravog duha. Naš današnji gost je ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije Mato Lakić. Dobar vam dan. Dobar dan, pozdrav vašim slušateljima. Osim što ste ravnatelj, vi ste ujedno i koordinator Centra za dobrovoljno savjetovanje i testiranje na HIV. Tako je. Što je to HIV, a što je to AIDS? Zašto se ove dvije stvari koje su međusobno povezane često puta poistovjećuju? Dakle, HIV je virus koji uzrokuje AIDS. To je najkraće rečeno. Znači, virus HIV-a, to je virus humane imunodeficijencije, kratica. On je jedan retrovirus koji zapravo ulazeći u naše stanice napada CD4 limfocite. To je jedan poseban dio naše obrane, našeg imunološkog sustava. I nakon što ih kroz recimo 10 godina nadvlada taj sustav, dolazi do drugih bolesti, obično zaraznih, koje su inače vrlo rijetke, nekakve gljivične oboljenja i slično, koja mogu biti smrtonosna i u pravilu jesu ako se bolest ne liječi. Znači, HIV je virus, a AIDS je bolest koja nastaje zbog zaraze virusom. A kako se postavlja dijagnoza za AIDS? Za dijagnozu AIDS-a potrebno je nekoliko kriterija. Jedan je da taj broj CD4 limfocita padne ispod neke kritične vrijednosti. I drugo što je važno, da imamo bar jednu bolest koja je na popisu tih bolesti koje su vezane za HIV. A to su, na primjer, nekakva izvanplućna tuberkuloza, ponavljajuće upale pluća, nekakve neobične gljivične oboljenja i sl. A HIV kako se on prenosi? HIV se prenosi na tri osnovna načina. Najvažniji je spolnim putem, bilo da se radi oralni, vaginalni ili analni. Drugi je način prenosa krvlju. I treći način je s majke na dijete. Vezano za ovaj treći, s majke na dijete, to se još i naziva vertikalni pristup, ili tako? Vertikalni prijenos. Tako je. Znači, on može biti tijekom trudnoće, poroda ili dojenjem. Znači, ako je majka HIV pozitivna, ona za vrijeme poroda, ako se ne liječi, ima šansu 1 na 4 da će prenijeti, znači 25% na svoje dijete HIV. Ako se liječi, onda je ta šansa puno manja, 1 na 20 i čak i manje od toga, znači manje od 5%. Prvo smo zapravo objasnili kako se HIV prenosi, a kako se ne prenosi. Zbog smanjenja diskriminacije i stigmatizacije osoba koje su zaražene HIV-om, jako je važno reći kako se HIV ne prenosi. Dakle, on se ne prenosi uobičajenim društvenim kontaktom. Svak može biti prijatelj, bliski prijatelj sa osobom koja je HIV pozitivna. Također može sve uobičajene radnje, znači grljenje, rukovanje, zajedničko hranjenje i tako dalje, provođenje vremena zajedno, znači također se ne može komarcima prenijeti. Samo na ova tri opisane načina se prenosi i virus HIV-a. A je li prezervativi oni zapravo zaštićuju od HIV-a? Prezervativi zaštićuju od HIV-a, naravno ne 100%, po studijama one zaštićuju od 80 do 90% i to ako se pravilno koriste i ako se koriste uvijek pri svakom spolnom odnosu. A koji su to, možemo reći, prvi simptomi HIV-a? Znači, nakon što se netko zarazi HIV-om, obično nekoliko tjedana nakon toga se mogu pojaviti, znači ne moraju, ali mogu se pojaviti uobičajeni nekakvi simptomi viroze. To su prije svih otoklimnih čvorova, može biti nekakva temperatura, može biti mršavljenje, proljev. Znači, vrlo nespecifični simptomi i rijetko tko posumnja da je zapravo zaražen HIV-om, jer ti simptomi prođu kao i svaka viroza, međutim virus ostaje u nama i on dalje se razvija i nakon otprilike 10 godina prelazi u AIDS, odnosno bolest koja je u pravilu smrtonosna ako se naravno ne liječi. A njegova raširenost kolika je? Ovako, raširenost HIV-a je, rekli smo, negdje od početak 80. godina je počelo zapravo sa saznanjem da HIV postoji kao novi neki uzročnik, iako on očito i daleko prije bio prisutan, samo se nije uspio proširiti među ljudima. Danas imamo, pretpostavlja se da je negdje od početka te epidemije HIV-AIDS-a
oko 77 milijuna ljudi u svijetu se zarazilo, gotovo pola njih je umrlo, oko negdje 35 milijuna. Smatra se da u 2017. je negdje 37 milijuna ljudi živi s HIV-om, od toga je 1,8 milijuna djece do 15 godina. Također, jedna četvrtina tih ljudi uopće ne zna da su zaraženi HIV-om, što je također veliki problem. I nekih 22 milijuna ih se liječi pravom terapijom. Znači, jedan dobar dio ih se uopće ne liječi ili ne liječi pravom terapijom. Tako da su to danas izazovi u svijetu vezano za HIV. Koliko je vremena potrebno da netko tko je zaražen virusom HIV-a proizvede protutijela? Da bi se proizvela, protutijela se počeo proizvoditi par tjedana nakon ovoga izlaganja virusu HIV-a. Od 6 tjedana pa do negdje 3 mjeseca se završi ta proizvodnja protutijela i obično onda već nakon ta 3 mjeseca ovaj test koji se inače upotrebljava, on može, faktično on gotovo sigurno detektira viruse u krvi. Naravno, ti testovi postoje razni, postoji ovi brzi odnosno test koji najbrže otkriva prisustvo virusa, to je PCR metoda koja je već nakon desetak dana može otkriti virus, međutim ona je skupa i ona se ne radi rutinski, radi se ova ELISA tehnika koja je sigurna, recimo, da je nalaz negativan nakon 3 mjeseca od izlaganja. Mm. Onda smo sigurni da je taj rezultat praktički taj koji smo dobili. Kakva je situacija na području Dubrovačko-neretvanske županije? Pa, naša županija ima obično od 0 do 2, recimo, novo zaražena godišnje. I stabilna je ta situacija zadnjih godina, tako da je u tom smislu nemamo nekakvo veće širenje. Na razini Hrvatske je nekih stotinjak, nešto preko 100 novo oboljelih godišnje i to je zadnjih godina imamo stagnaciju, znači zadržava se na toj razini, a do toga smo imali povećani, dakle stalno se povećavalo, sad već imamo nekako smo trend, stabilni trend. Ono što je važno reći da je najveći broj novo zaraženih među muškarcima koji imaju spolne odnose s muškarcima, daleko najveći broj i tu je zapravo naš jedan problem vezano za prijenos HIV-a u Hrvatskoj. Je li možemo uspostaviti dijagnozu? Dijagnoza se uspostavlja, znači nakon što netko dođe testira se, obično se testira tim ELISA testom. Ako je on pozitivan, radi se drugi ELISA test. Ako je on ponovno pozitivan, šalje se u Zagreb na potvrdni test koji se zove Western blot. Ako je on potvrdan, onda se proglašava da je netko zaražen HIV-om i dalje, naravno, bi se trebao liječiti. Kad smo kod liječenja, koje su to metode i na koji način se čovjek može liječiti koji je zaražen od HIV-a? Na sreću, danas imamo vrlo dobro liječenje HIV-a koje ne može izliječiti bolest, ali je može zaliječiti. Znači, isto kao što se recimo dijabetes ili povišeni krvni tlak ne mogu izliječiti, ali kontrolom, redovnim uzimanjem lijekova i redovnim kontrolama možemo držati ga pod nadzorom. Tako i virus HIV-a također se može ovim lijekovima držati pod nadzorom. Ima više lijekova, obično se uzima koktel od 3 lijeka i on se mora svakodnevno uzimati, stalno ići na kontrole da bi se zapravo zaštitio od progrediranja bolesti. Ali kod svega toga, pa tako i kod HIV-a, najvažnija je prevencija, je li tako? Tako je. Što ona uključuje? Pa, ajmo reći, osnova prevencije je ono A, B, C. A je abstinencija ili abstinence, što znači ako se nemamo spolne odnose, naravno ne koristimo ne dijelimo igle kao što dijele recimo intravenski ovisnici, onda se praktički ne možemo zaraziti HIV-om. B je being faithful, odnosno biti vjeran jednoj osobi i u tom, naravno, koja je isto HIV negativna, opet se ne možemo zaraziti. I C je kondom, odnosno za sve ostalo što se tiče spolnih odnosa treba uvijek koristiti kondom da bi bili koliko toliko zaštićeni od prijenosa HIV-a. Kada se razgovara o nekim kraticama, tu se često spominju PrEP i PEP. O kojim se kraticama radi, što one znače i koja je njihova razlika? Dakle,
PREP ili PREP je kratica za preekspozicijsku profilaksu, odnosno danas postoji lijekovi koji se mogu dati, mogu uzimati, dakle ljudi koji su u većem riziku, recimo ne koriste prezervative, a u većem su riziku, mogu uzimati te lijekove koji se uzimaju stalno i onda su otprilike od 70 do 90% zaštićeni od prenosa HIV-a. Također, to je znači taj PrEP, a PEP je postekspozicijska profilaksa. Znači, nakon što je neko bio izložen nekom riziku, može se dati u roku 3 dana lijekovi koji mogu zaštititi da se ne dobije HIV, iako smo recimo bili sa nekim koji je zaražen HIV-om i možda smo se i zarazili, ali ne u tom mjeri da se virus ne može pobijediti u toj ranoj fazi. Ali treba biti brz, znači u roku 3 dana uzeti tu terapiju i onda se može, ne uvijek, ali može se spriječiti daljnji tijek bolesti. Jedan od načina kako spriječiti su cjepiva, zasigurno. Kako je tek u razvoju cjepiva od onih početaka do danas upravo protiv HIV-a virusa? Pa, dakle, vrlo je, naravno da je cjepivo bi riješilo uglavnom problem HIV-a, pogotovo u Africi i u tim zemljama u kojima je subsaharska Afrika, koja je zbilja ima veliku epidemiju HIV-a i tamo se HIV, nažalost, i među djecom jako proširio. I to bi zasigurno jako riješilo i pomoglo rješavanju tog problema. Problem je naravno što je taj virus vrlo, on je vrlo, ajmo reći, na inteligentan način radi. On zapravo je RNA virus koji ima jedan enzim reverznu transkriptazu i on zapravo nakon što uđe u tijelo, ta reverzna transkriptaza, taj RNA pretvara u DNA. Mi znamo da ljudi imaju u svojim stanicama, u jezgrama DNA, to je naš genetski materijal, i nakon toga se taj virusni DNA kojeg on sam stvorio uđe u naš genom, dakle u naš DNA, i zapravo naša stanica sama proizvodi viruse koje nas ubijaju. Prema tome, to je jedan vrlo inteligentan, ajmo reći, način napada na nas, tako da je razvoj cjepiva vrlo težak. Međutim, ova zadnje, postoje sad određena cjepiva koja se ispitivaju i imamo za sada obećavajuće rezultate. Naravno, treba će još dosta godina da određe istraživanja da se naprave da bi to cjepivo eventualno ugledalo svjetlo dana i bilo dostupno svima kojima trebaju. Tko se zapravo treba testirati na HIV? Dakle, svak onaj koji je u riziku. Rekli smo koji su rizici. Najvažniji su rizici, to su spolni odnos bez uporabe prezervativa sa više osoba, sa nepoznatim osobama, to je broj jedan. I broj dva je dijeljenje opreme za intravensko ubrizgavanje droge. Tako, to su dva osnovna rizika. Tako da, u biti, te osobe koje imaju ili su, recimo, na također, ako je netko nije u riziku sam, ali je u vezi s nekim za koga on možda pretpostavlja da je on u riziku, naravno da je onda i ova osoba u riziku i tada bi se isto tako trebala testirati. A sve to naravno mogu napraviti u vašem centru za besplatno savjetovanje i testiranje na HIV, odnosno dobrovoljno savjetovanje. Tako je. Naš centar koji se popularno zove HIV savjetovalište je od 2006. godine egzistira u Dubrovniku i mi ponedjeljkom i srijedom od tada radimo od 4 do 6 popodne u krugu, dakle, ove bolnice na Medarevu, odnosno unutar zavoda. I bilo tko zapravo može doći se testirati. Ono što je bitno da je to testiranje anonimno, ne trebaju nam ime, prezime, osobna iskaznica, zdravstvena, ništa nam znači ne treba. Čovjek dođe, dobije šifru, testira se, ako želi se posavjetovati, ovisno o svojim rizicima, ljudi su i zabrinuti i tako dalje, mi naravno dajemo određene informacije. Dijelimo također prezervative, letke, brošure, bilo šta, informacije vezano za ono što ljude zanima i vrlo elegantno ljudi dobiju rezultat. Što se tiče, imamo brze testove za hepatitis B, hepatitis C, sifilis, a test na HIV ide u bolnicu, on se testira ovim ELISA testom i njega treba čekati 7 dana. Što je s maloljetnim osobama? Je li se one mogu testirati? Ako da, na koji način? Pa u pravilu ne testiramo maloljetne osobe, osim ako one dođu u pratnji roditelja ili staratelja. Što je sa pregledima? Kako oni izgledaju?
Pa radi se o savjetovanjima, znači ljudi dođu sa određenim problemima, određenim strahovima, zabrinutostima vezano za moguću zarazu HIV-om ili nekim drugim spolno prenosivim bolestima i mi im pružamo, znači osim samog testiranja, pružamo im i savjetovanje koje uključuje i procjenu rizika, znači da vidimo u kojem su oni riziku. Što se tiče testiranja, provodimo testiranje na HIV, hepatitis B, C, sifilis. Hepatitis B, C i sifilis odmah budu gotovi, radi se brzi test, dok za HIV se čeka 7 dana rezultat. Koliko su ti rezultati sigurni, 100%? Jesu li? Pa nikad ne možemo reći da je nešto 100%. Međutim, pitanje je prvo ono što sam rekao malo prije, ako je u periodu ovoga prozora, ono razdoblje prozora, onda mi rećemo, ako nisu prošla 3 mjeseca od izloženosti, naravno rećemo da ne mora značiti da je taj test negativan i naručimo tu osobu da dođe ponovno kad isteknu ta 3 mjeseca. Ako su prošla 3 mjeseca, onda je gotovo 100%, naravno, i onda može teoretski postojati nekakav lažno negativni rezultat, ali to se treba procijeniti ako vidimo da je neko zaista u velikom riziku, ima nekakve simptome ili nešto, onda se taj test može i ponoviti, ali u pravilu, ako je test negativan nakon 3 mjeseca od izloženosti, onda praktički je to to. Jeste li vi zadovoljni radom centra ovdje u našoj županiji? Pa, zadovoljan sam. Mislim da su ljudi zadnjih godina prepoznaju i dolaze zaista kod nas. Oni se mahom, kad imaju nekakav problem, obično idu na internet, nađu nas na internetu ili zazovu ili vide na internetu kad radimo i dođu kod nas u savjetovalište. Tako je, ali ono što je iznimno važno kod ovakvih stvari je neko povjerenje, je li tako? Tako je, apsolutno. Dakle, on radi o načelima anonimno, dobrovoljno, povjerljivo. Znači, to su osnovna načela na kojima mi radimo. Svatko dođe, mi ne znamo imena, prezimena naših korisnika, niti to od njih tražimo, niti gdje žive, niti adresu. Bilo kakav podatak koji bih mogao dati, ajmo to tako reći, ne tražimo od njih. Oni dobiju šifru, pod šifrom se testiraju, naravno dobiju rezultat, mi što god njih zanima vezano uz zaražavanje s tim spolno prenosivim bolestima, mi im naravno dajemo određene preporuke, savjete itd. Tako da gledamo, procjenjujemo rizik i kažemo što bi trebali napraviti do sad, kakva je situacija i što bi u budućnosti trebali napraviti da smanje te rizike. Pa nam možete dati neki primjer, naravno nećemo ime i prezime, ali možda neki primjer nedavno što ste imali? Pa bilo je raznih slučajeva, ne bi netko prepoznao, ne bi govorio, ali ljudi dolaze od onih koji su potpuno, ajmo reći, tih je sve manje. Neću reći bez veze, ali dolaze ljudi koji su zabrinuti jer su imali, ne znam, jednom odnos s nekom osobom sa prezervativom i taj prezervativ je puknuo. Naprimjer, jedan jedini odnos. Rizik je zanemarivo iznimno mali. Znači, oni su to shvatili, digli taj prezervativ, prekinuli spolni odnos i tako dalje. Međutim, važno je znati te rizike. Rizik je najveći pri transfuziji krvi. Ako se primi transfuzija krvi koja je HIV pozitivna, 90% šanse je da će se netko zaraziti. Znači, 90 od 100 ili 9 od 10. Transfuzija će biti te koje će prenijeti HIV i to je daleko najveći rizik. Onda slijedi rizik, recimo, pri dijeljenju intravenskih pribora, znači igala, šprica i tako dalje, kad više osoba dijeli istu iglu, onda se može, i taj rizik je puno manji, on je manji od 1%, on je 0,7%, što znači 7 na 1000 će se zaraziti. Još manji su rizici spolnim putem, oni su od 0,1 do 0,5%, što znači 1 do 5 na 1000 koji imaju spolni odnos sa HIV pozitivnim će se zaraziti. Znači, to se vrlo male su šanse i problem nije gotovo nikada u jednom spolnom odnosu, problem je u načinu života, u ponašanju. Ako netko ima rizično spolno ponašanje, onda je on u velikom riziku, jer on ima ne jedan spolni odnos takav, nego ih ima jako puno. I onda naravno, ti mali brojevi, mali postoci se penju kako imamo više spolnih odnosa. Zato je, mi gledamo da ljudi koji imaju rizična spolna ponašanja promijene, da shvate o čemu se radi i da naravno se zaštite ako već imaju takve rizične spolne odnose ili da ne ulaze u te rizične spolne odnose. I ono što je sigurno vrlo bitno je reći određenoj osobi da boluje od HIV-a, da ne treba to predstavljati kao
naravno nešto loše, nego da i treba i tu biti neko povjerenje, je li tako? Ovako što se nas tiče, mi smo imali nekoliko, mislim tri osobe koje su, mi smo otkrili da su HIV pozitivne i naravno da to je uvijek teško je ljudima saopćiti takvu vijest, ali naravno mi smo educirani da to znamo napraviti, tako da s te strane ljude uputimo, dakle objasnimo čemu se radi, kakva je situacija i uputimo ih, ono što je najvažnije, kome se mogu obratiti za pomoć. U Zagrebu klinika Fran Mihaljević, klinika za infektivne bolesti, tamo ima čitav niz stručnjaka, ne samo liječnika, nego i psihologa i drugih struka koje pomažu ljudima i u medicinskom smislu i u psihološkom smislu da se nose s tom bolešću. Kažem, danas je terapija srećom dosta dobra, ona je besplatna na listi HZZO-a, tako da tu praktički nema problema što se tiče same terapije. A u Dubrovniku vama se mogu obratiti uvijek? Pa nama se mogu obratiti, iako nama ne dolaze osobe koje su već HIV pozitivne. One znaju da su HIV pozitivne, imaju neke uobičaje, imaju vjerojatno i ljude kojima mogu popričati, ali dapače, ako netko želi doći, uvijek je dobro došao. Možda vaš savjet njima koji bi bio? Mislite na? HIV pozitivne osobe. Oni su dobili sve upute. Dakle, HIV pozitivne osobe koje su pod kontrolom, one znaju jako puno o HIV-u. Znaju kako se prenosi. Ono što je također važno reći, osobe koje danas uzimaju ovu terapiju i kontroliraju se, ako su određeno vrijeme, oni mogu biti, dakle, bez mogućnosti da se današnji testovi otkriju prisustvo virusa u krvi. Iako oni još uvijek su zaraženi, jer toliko malo imaju virusa, da se on ne može testovima otkriti. Takvi ljudi praktički se nije dokazano da uopće mogu prenijeti HIV. Znači, toliko je mala vjerojatnost da oni uopće mogu, pitanje uopće mogu li. Prema tome, ako je nije detektabilna, mi kažemo, ta razina virusa u krvi, onda praktički ta osoba, iako je HIV pozitivna, ona nije opasna, ajmo to tako reći, ne može prenijeti bolest na nekoga drugoga. Također imate jednu mobilnu aplikaciju, Spolno zdravlje. Pa to je jedna mobilna aplikacija Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i HUHIV-a. To je jedna udruge za HIV koja je vrlo, vrlo dobra. Ja bih uputio gledatelje da pođu na pronađu tu aplikaciju, ona se zove Spolno zdravlje. Na toj aplikaciji zaista imate jako puno informacija o spolnom zdravlju, o bolestima koje se mogu dobiti, o načinima prevencije, zaštite, gdje se možete, kome se možete obratiti, gdje se možete obratiti. Također postoji kviz znanja, možete provjeriti svoje znanje. Kalkulator rizika, znači vi možete sami, vodi vas taj kalkulator, upisujete određene odgovore i onda vam na kraju daje procjenu vašeg rizika i daje vam upute kako smanjiti taj rizik i kome se trebate obratiti. I za kraj poruka svim našim gledateljima Dubrovačke televizije. Pa poruka je svi oni koji su da se paze na spolno zdravlje, to je jedan vrlo važan aspekt našeg zdravlja, da paze kuda idu, s kime su u spolnim odnosima, da ako idu u nekakve rizične spolne odnose, da ih izbjegavaju prvenstveno, ako već idu, onda da koriste obavezno prezervative. Također, ukoliko su u riziku, nisu koristili, onda da se dođu testirati, mogu, kaže, to i kod svog liječnika, mogu se javiti nama gdje ćemo obaviti anonimno, tako da evo, imaju više mogućnosti. Hvala vam puno što ste bili naš gost i sigurna sam da su naši gledatelji dobili korisne i vrijedne savjete. Hvala vam. A vi, dragi gledatelji, naravno ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije. Do novog susreta, srdačan pozdrav!